Dubine Jadrana. Ove godine naše ljetovanje odlučili smo provesti snimajući dokumentarni film o Jadranskom moru. Mjesto u kojem smo boravili zove se Sibinj Krmpotski i pripada gradu Novom Vinodolskom. Sibinj se može pohvaliti predivnom i skoro netaknutom prirodom, predivnim plažama, prekrasnim, čistim i bistrim morem, mirom i tišinom te posebnim zalasima sunca od kojih smo jedan i zabilježili. Nakon što smo pomno pretražili samo mjesto i područje oko mora, vrijeme je da vam pokažemo što se krije u dubinama. Odlučili smo zaroniti i donijeti vam podvodne snimke, kako bi i vi uživali u pogledu koji se pod vodom pruža. Ronili smo od pličaka do dubine od otprilike 15 metara. Vidjeli smo brojne ribe, rakove i druge stanovnike podmorja kao što su trpovi ili ti morski krastavci, ježinci i morske zvijezde. Od ribljih vrsta prevladavaju ušate, salpe, fratri, gavuni i miševi. Osim brojnih živih bića, roneći smo naišli na prizore koji oduzimaju dah. Prelijepe stijene, obasjane plavetnilom, ostale su nam u posebnom sjećanju. Dakako da nam je zanimljivo bilo vidjeti i razne oblike, koji tu nisu prirodno, nego ih je za svoje potrebe donio čovjek. Obična bova na površini pod vodom krije nešto sasvim drugačije i kudi kamo zanimljivije nego što se to čini gledajući s kopna.
Puno je toga zanimljivog što smo vidjeli i zabilježili kamerom, ali ono što nas se najviše dojmilo su veličanstveni prijelazi s kamenog na pjeskovito dno, kao i izrazito velike promjene dubine.
posljedku valja napomenuti kako je biti pod vodom poseban osjećaj, a kad sve to možete snimiti i podijeliti s drugima, još je i bolje. Svaki puta kada dođemo ovdje i zaronimo, iznova se fasciniramo. Naše more je predivno i trebamo se potruditi da takvo i ostane.